U zadnje vrijeme često smo svjedoci napada pasa na ulici u gradovima, ali i u manjim sredinama, a kako bi prepoznao i agresivnog psa koji je spreman napasti, izradio sam video sa top 10 znakova. Kojih? Pogledajte video do kraja i ako vam se sviđa video i volite životinje, pozivam vas da lajkate video, ostavite komentar i naravno pretplatite se na kanal svih ljubitelja životinja. A sada, top 10 znakova malo prije napada psa, spremni? Znak broj 10, direktan kontakt očima. Psi ne vole nikoga intenzivno i direktno gledati u oči, jer je u njihovom svijetu to znak prijetnje. Dakle, ako vas neki pas gleda direktno u oči i ne želi maknuti pogled, očekujte napad. Na 9. mjestu nalazi se znak podignuti rep. Napravio sam jedan video sa svim znakovima koje pas daje s položajem repa i svakako vam savjetujem da ga pogledate. Jedan od znakova koje nam pas daje repom je i napad. Kako? Visoko podignuti rep koji je ili čvrst ili brzo maše je znak za napad. Na 8. mjestu je znak uši prislonjene uz glavu. Ovdje se nema baš puno za dodati, uši psa su prislonjene uz glavu i zajedno sa drugim znakovima znak su mogućeg napada. 7. znak, pokazivanje bjeloočnica. Ovaj znak širokih oči, to jest pokazivanja bjeloočnica psa, ukazuje na veliki strah i tjeskobu te se vidi kod pasa koji su stjerani u kut. Naime, pas se osjeća jako, jako ugrožen i strah se najčešće mijenja u agresiju i napad. 6. znak prije napada psa je čvrsta tjelesna poza. Neverbalni izgled tijela psa smo gotovo cijeli obradili, osim jednog znaka koji će se nalaziti na prvom mjestu. Dakle, pas ima podignuti rep, uši prislonjene uz glavu, direktan pogled i jako krutu, smrznutu, odnosno čvrstu tjelesnu pozu. To je jednostavno znak da se priprema za napad. 5. znak malo prije napada psa je grizenje. Mi ljudi često neverbalno odajemo neke stvari o kojima razmišljamo i želimo ih napraviti, ali nismo još spremni to izvršiti. Isto tako i psi, često prije nego izvrše napad, grizu zubima i pokazuju što će se uskoro dogoditi. Na 4. mjestu nalaze se glasovni znakovi. Nama ljudima, najuočljiviji znak prije napada psa najčešće je vokalizacija, poput režanja ili agresivnog lajanja. Znakovima nam pas daje do znanja da osjeća prijetnju i ako ga dalje izazivamo, napast će. 3. znak malo prije napada psa je trzaj prema naprijed. Pas koji će napasti često prije napada prikaže što će učiniti. Dakle, zajedno sa znakom grizanja koji se nalazi na 5. mjestu, dolazi i trzaj prema naprijed. Dakle, pas nam ovim znakovima jasno pokazuje nadolazeću agresiju. 2. znak malo prije napada psa je pokazivanje zuba. Neposredno prije napada pas će izložiti svoje zube koji su izuzetno snažni, ali će imati povučene usta. Ovo su znakovi agresivne spremnosti na obranu, to jest agresije. I na 1. mjestu nalazi se još jedan neverbalni znak, a to su podignute dlake psa. Često podcijenjen, a dobar signalni znak agresije su upravo podignute dlake psa. Podignute dlake signaliziraju da je pas uzbuđen. A pretjerano uzbuđen pas ne vlada svojim emocijama i može se kod njega vrlo brzo stvoriti agresija. Agresivnost kod pasa je svakako vidljiva prije napada, ali pas to ne kaže riječima verbalno, već neverbalnim znakovima, a kako biste spriječili napad, neophodno je poznavati neverbalne znakove. Slažiš li se? Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 znakova govora pasa, znakova da vas pas voli, mrzi, sretan je s vama, kako učiniti psa sretnim i još mnogo više. Čujemo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!